Javna ustanova Razvojna agencija Ličko-senjske županije Lira provodi međunarodni projekt Excover pod nazivom Doživimo, otkrijemo i vrednujemo skrivena blaga gradova i ostalih lokaliteta jadranskog područja. Lira projekt provodi u suradnji s čak 13 partnera. Tri su partnera iz Hrvatske, a to su Primorsko-goranska županija, Razvojna agencija Karlovačke županije i Sveučilište u Zadru, dok je 9 partnera iz Italije. Projekt Excover se provodi u sklopu Interreg programa prekogranične suradnje između Italije i Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. i financira se 85% iz sredstava Europskog fonda za regionalni razvoj. Ukupni iznos, odnosno ukupna vrijednost projekta je oko 2 milijuna 475 tisuća eura, znači oko 2 milijuna 100 tisuća eura iz EU sredstava se financira, ostatak iz vlastitih sredstava partnera. Riječ je o projektu kojem je cilj razvoj turizma u ruralnim područjima i bolja teritorijalna i sezonska raspodjela turističkih tokova na unutrašnjost Hrvatske. Uz sredstva EU fondova na turističko tržište lansirat će se manje poznate lokacije i atrakcije u Jadranskom pojasu. Svi partneri u ovom projektu ponudit će određene lokacije, primjerice grad Gospić koji se nalazi u blizini Plitvičkih jezera, ali turisti ga ne posjećuju. Svi znaju za Nikolu Teslu, ali malo tko dođe posjetiti područje iz kojeg potječe. Ovaj projekt će pomoći da se sve to objedini, da se naprave strategije i turistički proizvodi koji će pridonijeti razvoju turizma. Glavni cilj projekta je rješavanje problema turističkog razvoja lokacija u unutrašnjosti i Hrvatske i Italije koji imaju potencijal, recimo koji imaju na raspolaganju kulturnu, povijesnu i prirodnu baštinu, a koja još nije dovoljno valorizirana. I s tim da se znači najprve će se analizirati potencijali, prednosti i slabosti tih lokacija, nakon te analize za čiju potporu toga imamo i sve učilišta iz hrvatske i italijanske strane, znači imamo znanstvenu podlogu. Na osnovu toga će se onda raditi, izrađivati turistički proizvodi, odnosno lanci vrijednosti koji će onda unaprijediti ponudu na području. A u sklopu ovog projekta su identificirane 10 prioritetnih lokacija, a jedna je od tih 10 lokacija upravo područje grada Gospića. Očekuje se da će po završetku projekta biti uspostavljen efikasan turistički sustav u kojem će lokalno stanovništvo aktivno iskorištavati vlastite resurse i vještine kako bi pridonijeli brendiranju novostvorenih turističkih ruta. Uz očekivane rezultate projekta, poput novih turističkih proizvoda i boljeg upravljanja destinacijom, očekuju se i posredni rezultati kao što je bolje povezivanje partnera za buduće suradnje u Interreg programima, ističe Brkljačić. Mislim da je ovaj projekt vrijedan i da će sigurno doprinijeti daljem razvoju. Naravno, u području grada Gospića već bilježi pozitivne rezultate u razvoju turizma, ali ovaj projekt se ne oslanja na ulaganju u infrastrukturu i izgradnju smještaja, nego više na popratne aktivnosti, odnosno takozvane soft aktivnosti koje će popuniti ovu ponudu, znači stvarat će se, uključit će se i lokalno stanovništvo u stvaranju tih lanaca vrijednosti i znači cilj nam je stvoriti tržišnu vrijednost za lokacije koje do sad još nisu valorizirane. Italija i Hrvatska prepune su malim gradovima bogate kulturne i prirodne baštine koje unatoč velikom potencijalu posjećuje mali broj turista. Ovim projektom se želi pridonijeti ravnomjernijem rasporedu turista te rasteretiti područja prevelike koncentracije turista smještene uglavnom na obali. Drugog dana manifestacije Jesen u Lici dodijeljene su nagrade za najbolje lokalne proizvođače meda, sira i rakije. Pčelarstvo je u Lici tradicionalna poljoprivredna grana koja ima veliki gospodarski značaj. Stalan porast broja pčelara i pčelinjih zajednica iz godine u godinu može se zahvaliti dobroj organiziranosti pčelara, potrebama tržišta i potporama u ovom sektoru. Na 17. ocjenjivanju meda i uručivanju nagrada došlo je mnogo pčelara što dokazuje da je ličko podneblje, iako oštrije klime, pogodno za pčele i proizvodnju vrhunskog meda. Pa znači mi puno, znači mi daljnji poticaj za rad, jednostavno ljubav prema pčelarstvu. Pa znači potvrda da je med domaći kvalitetan, što smo već i znali, već godinama dobivamo te nagrade, tako da još jedna potvrda da je dobar med. Tata se odlučio prije već 6-7 godina i sad smo sve više i više i sad smo već imamo 150 košnica
prodaja dobro ide, jedno, puno je posla, ali dobro zaradimo na tome i tako da isplati se stvarno. Lika je poljoprivredno stočarsko područje, u novije doba i turističko, idealno za uzgoj zdrave hrane. Kvaliteta mliječnih proizvoda seoskih domaćinstava temelji se na prirodnoj stočnoj ispaši kakvom obilu lički i podvelebitski pašnjaci, bogat je aromatičnim biljem, ali i na dugoj stočarskoj tradiciji. Na ovogodišnjoj jeseni u Lici dodijeljene su 13. nagrade za sir, a prvu nagradu osvojio je OPG Kolačević. To za nas znači uvijek puno, ipak te sirve ocjenjuju stručni ljudi i to nam je jedno veliko priznanje našem radu i daje nam poticaj za dalje. Pa mi smo eto jednostavno pokušali pronaći kako da dodatno nešto zaradimo u stočarskoj proizvodnji i prerada nam se činila kao logičan slijed događaja i tako smo malo po malo krenuli, ono je išlo i tako razvijamo i razvijamo se i dan danas. Ono po čemu je Lika možda najpoznatija je lička šljivovica. To je jedan od proizvoda koji je sinonim vezan uz tradicijsku proizvodnju i uglavnom ne podliježe masovnoj industrijskoj proizvodnji. Lika je pogodno podneblje za proizvodnju kvalitetne šljive zbog svoje klime i pedoloških svojstava tla. Na ovogodišnjoj 11. dodjeli nagrada za rakiju konkurenciju je pomeo Pavao Pavelić koji je dobio nagrade za čak 4 vrste voćnih rakija. Dobio sam nagradu za rakiju od jabuke, rakiju od kruške, jesenke ove naše, rakiju od dunje i šljivovicu. Evo što ova nagrada znači za vas i za vaše OPG? Pa ova nagrada mi znači puno, već se tim dugo bavimo. I ona mi je baš motivacija i priznanje da se nastavim dalje što bolje baviti s tim, što bolje rakije proizvoditi. Dodjele nagrada od velikog su značaja za ličke proizvođače meda, sira i rakije i njihove OPG-ove. To je znak da se njihov trud isplatio te da je vrednovan u društvu, ali i od institucija. Također na ovaj način potiče se proizvođače na daljnji rad i na napredak, a daje se i primjer mladima da se radi trud i itekako cijeni. U Karlovcu je obilježavanje dječjeg tjedna u organizaciji grada i udruge Naša djeca počelo s borskom pjesmom više od 600 najmlađih iz vrtića i osnovnih škola. Ovakvim priredbama obilježava se i 30. obljetnica UN-ove konvencije o pravima djeteta. Sa gradske razine u našim vrtićima i školima zaista nastojimo da vrijeme provedeno u ustanovama djeci bude vrijeme i učenja i zabave, ali i odgoja. Grad Karlovac je grad prijatelj djece, imamo još puno posla da to zaista zadržimo i da razvijamo tu kulturu života i da u stvari i u našim svakodnevnim životima ono što djeca jesu, mi zaista svi živimo. Da budemo djeca, naravno u odnosima jednih prema drugima, ali isto tako i da radimo svaki dan za dobro svih. Konvencija o pravima djeteta, a odnosi se na sve osobe mlađe od 18 godina, traži ravnopravnost u obrazovanju, zdravstvenoj skrbi, prehrani, igri, poštovanju i uvažavanju bez obzira na rasu ili vjeroispovijest. Karlovačka udruga Naše djece na obilježavanje 30. obljetnice ove konvencije podsjeća nizom priredba koje održava u dječjem tjednu. Aktivnostima jako puno, po vrtićima i školama, predstava tijekom tjedna, radionica i dosta su vezane za dječja prava. S obzirom da je ove godine 30. godišnjica konvencije o pravima djece, pa evo nekako smo išli na to da malo obilježimo više dječja prava. Ove godine na priredbi obilježavanja dječjeg tjedna sudjelovala su i djeca s karlovačkih ruralnih seoskih područja. Ove godine smo evo uspjeli dovesti djecu iz Kakavca, Mahičnog i Rečice koja nam inače nisu dolazila upravo zbog prijevoza, ali ove godine smo uspjeli organizirati, oni su se organizirali i roditelji i vrlo rado su evo došli ovdje tako da sudjeluju i oni u ovim velikim događajima grada. Karlovac je proglašen i gradom prijateljem djece, što samo po sebi govori kako se na svim razinama vodi računa o najmlađima, te im se žele stvoriti svi uvjeti za sretno i zadovoljno djetinjstvo. U promociji takvih odnosa u Karlovcu sudionik je i udruga Naša djeca sa svojim brojnim aktivnostima. Društvo Naša djeca Karlovac je udruga koja djeluje sad već unazad 10 godina u Karlovcu. Mi smo dakle udruga volonterska kao prvo, dakle u svoj posao volontiramo ovdje, tako da djeci pružimo što kvalitetnije provođenje slobodnog vremena.
Dakle, organiziramo tijekom cijele godine razno razne aktivnosti da bi djeci jednostavno organizirali slobodno vrijeme na što ljepši način. To uvijek bude i poučna radionica, dakle djeca kroz te radionice nešto i nauče. U obilježavanje dječjeg tjedna karlovački su mališani krenuli veselo i s pjesmom. Nastavit će tako i u ostale dane, a odraslima dijeliti i svoje poruke napisane u pripremi ove manifestacije. Udruga Uskok Sošice obilježila je predavanjima i prigodnim kulturno-umjetničkim programom 770. obljetnicu prvog pisanog dokumenta u kojemu se spominju Sošice na Žumberku. 480 godina od četvrte seobe Uskoka u ovaj dio Hrvatske te 250 godina žumberačkog školstva. Suorganizatori ovih događaja bili su Matica Hrvatska iz Jastrebarskog i Društvo žumberčana Tadija Smičiklas. Na predavanjima se željelo obnoviti sjećanja na vremena kada su Uskoci doseljavali na Žumberak, ali i na mjesta u kojima su dobili svoje novo utočište. Naši žumberački preci su od dolaska u Žumberak od 30. godina 16. stoljeća, dakle od 1530. do 1539. služili kao, bili kao slobodni seljaci, graničari. Jel? Dakle, imali su obvezu odlaska na granicu, čuvat granicu. S tim da su sve do 1746. do takozvane poznate Hildburghausenove reforme, jel, su zapravo služili za obranu svog vlastitog kraja. A od 1746. su postali stajača vojska, najjeftinija vojska na svijetu, jel, i to je imala Austrija. Snažna kulturna aktivnost kroz obrazovanje na Žumberku se sustavno provodi već 2,5 stoljeća utemeljenjem osnovnih škola, rečeno je na ovom skupu u Sošicama. Doduše, posljednjih desetljeća zbog demografske pustoši i malog broja djece provodi se tek za 15 učenika nižih razreda u 3 žumberačke područne osnovne škole. U kojoj je mjeri istražena uskočka povijest? Uskočka povijest nije dovoljno istražena. Mi je istražujemo i svaki dan je prezentiramo što u široj, što u bližoj javnosti, tu interni, na Žumberku, Zagrebačkoj županiji, gradu Zagrebu, Hrvatsku. Nažalost, uskočka povijest u cijeloj Hrvatskoj je dosta slabo zastupljena i danas se slabo prezentira. Bili smo prije 2 dana na Horočašću Marije Bistrici, žumbrički uskoci nas 7, a bili su naša vraća iz Klisa i Senja i popodne smo imali kod našeg najstarijeg člana uskoka Delivuku Kristincu druženje, a uskočka priča je najdalje otišla u Klisu koji šire priču o uskocima. Senj, Žumberak, mi smo tu malo ta županijska razjedinjenost općinska, ali eto, obnavljamo tu uskočku povijest, uskoci su bili i ostali branitelji kršćanstva i lijepe naše. U sklopu obilježavanja obljetnica značajnih za povijest doseljavanja uskoka na Žumberak, otkrivena je i spomen ploča u povodu 770. obljetnice prvog pisanog spomena žumberačkog središta Sošica.